Projekt Restart kojim se nastoje pružiti uvjeti beskućnicima za ulazak na tržište rada pokrenut je prije nešto manje od godinu dana. U sklopu projekta predstavljeno je prvo sveobuhvatno istraživanje na razini Hrvatske, čiji su ključni ciljevi bili ispitati potrebe beskućnika, trenutne uvjete u kojima se nalaze te pronaći model za zapošljavanje beskućnika. Istraživanje je provedeno u 14 prihvatilišta. Radi se o tome da je oko 80% muškaraca beskućnika, u prosjeku imaju oko 52 godine. Jedna od ključnih stvari je zapravo da imaju probleme sa zdravljem. Svaki četvrti beskućnik navodi da ima probleme sa psihičkim zdravljem. Njih otprilike 25%, ajmo reći jedna četvrtina, nije u mogućnosti uopće raditi. Prema rezultatima ankete, većina beskućnika strukovnog je obrazovanja, a četvrtina ih gotovo i nema završeno osnovno školsko obrazovanje. Beskućnika se uključilo u formalne i neformalne oblike obrazovanja, za što je njih 60 išlo na individualno savjetovanje, a neki su i pronašli posao. Gradsko vijeće Kutine usvojilo je drugi rebalans ovogodišnjeg proračuna kojim je proračun povećan. Ukupni prihodi i primici kao i ukupni rashodi i izdaci povećavaju se za 3 milijuna 43 tisuće kuna, iznose sada 101 milijun 877 tisuća kuna. No po pitanju timova hitne pomoći u Kutini ništa se nije promijenilo, rekao je gradonačelnik, jer ostaje dosadašnji broj T1 timova. Rudić je ipak dodao. Sa domom zdravlja na temelju prošle godine sklopiti ugovor o povišenom zdravstvenom standardu koji podupire i centar za majku i dijete, koji podupire i radove u Banovoj Jarugi, koji podupire i dolazak specijalista onih koji su do sada dolazili. Dakle, u tom smislu se ništa ne mijenja. Veliko školsko veselje, a na vrhu stijega zelena zastava označili su novu etapu osnovne škole Stobreč, koja usvojila prestižni status međunarodne ekoškole. Ispunivši sve smjernice za provedbu programa ekoškole kroz 2 godine predanog rada, postali su osma splitska osmoljetka sa zelenom zastavom. Naime, pripreme su trajale 2 školske godine i provodile su se kroz 7 koraka. Svaki korak je trebalo verificirati od udruge Lijepa pa naša koja je u Zagrebu. Za postati eko škola treba napraviti 7 koraka, od osnivanja školskog eko odbora, zatim do procjene okoliša škole, izrade plana, primjene plana, procjene uključivanja medija i javnosti, do naravno zadnjeg koraka kad konačno postajemo eko škola. Angažiranost učitelja kroz predmetne i međupredmetne sadržaje kako bi uključili priču o ekologiji nastavlja se, jer to je smjer kojim odgajaju mlade generacije iz Stobreča. Budući da mnogi studenti imaju izražena mišljenja i stavove kada je riječ o studentskom standardu, Studentski zbor organizirao je niz edukativnih predavanja na kojima su zainteresirani studenti iz prve ruke mogli saznati i dobiti odgovore na pitanja koja ih muče. Danas se zapravo bavimo tom važnom temom za studente, to je standard koji se izravno njih tiče, kao socijalno-ekonomska prava. Čini se kako studente najviše zanima pitanje prehrane. Odlučili smo ispitati mišljenja i stavove studenata o studentskoj prehrani. Ne volim baš svinjetinu, a ona je dosta zastupljena u svakodnevnoj prehrani. Hrana je stvarno ono jednolična, doslovno svaki dan je isti, nema razlika od ponedjeljka do nedjelje, ono. Svaki dan je isto. Budući da su studentska naselja prije pola godine obnovljena, studenti nemaju zamjerke na smještaj. Kako ističu, smještajni kapaciteti su dovoljni, a nadaju se da će institucije čuti njihov glas o studentskoj prehrani i u bližoj budućnosti poraditi na poboljšanju kvalitete studentskih menzi. Grad prepoznat po urbanoj kulturi spao je na 1 ili 2 događaja godišnje koji njeguju ono što mladima u gradu trenutno kronično nedostaje. Zato nam se na mala vrata vraća ono zvučno ime koje je godinama bilo jedno od najposebnijih događanja u Splitu – Ekstatik. Našli smo se jednostavno, skužili smo da Split izgubio dosta domaćih festivala, rekli smo mogu ga vratiti po bilo koju cijenu. Malo smo se kasno sitili, nismo stigli se prijaviti nikakve natječaje, ništa. Skupili smo nekako svoje novce, organizirali se dosta skromnije ove godine. Dali smo nam lokacijske dozvole za ovdje i za tvrđavu Gripe, tu smo nam izašli u susret. Javilo se dosta prijatelja, sponzora, tako da smo se nekako skrpali, skupili pare za sprejeve. Program počinje u subotu 4. lipnja u 10 sati ujutro na školskom igralištu u Spinutu.
Uprizorenjem povijesnog susreta Bana Josipa Jelačića i Lekeničkog poštara Josipa Plemenitog Klempaja, koji se dogodio 26. ožujka 1848. kulminirali su 9. dani Bana Jelačića i poštara Klempaja u Lekeniku. Drago mi je da se ljudi zanimaju za povijest, pogotovo za povijest vlastitog naroda. Ovu tradicionalnu manifestaciju organizirala je turistička zajednica općine Lekenik pod pokroviteljstvom općine Lekenik i Sisačko-moslavačke županije. Iduća godina je 800. godina prvog spomena mjesta Lekenik, pisanog spomena koji ćemo, evo, nadam se, uspješno obilježiti izdavanjem monografije, a isto tako i to sam rekao na otvorenju, Ban Jelačić ima puno u Hrvatskoj i bista i spomenika, ali nažalost naš poštar Klempaj nema niti jedan, pa evo mi ćemo se pokušati odužiti njemu za sve ono što je napravio za Hrvatsku. Dio manifestacije su i lekenički folklorni susreti održani 12. put. U 25 godina postojanja zbirka stripova u Gradskoj knjižnici Zadar svojim je obimom te vrijednim i rijetkim naslovima postala kultnim i nezaobilaznim mjestom ljubitelja stripa. Iz toga razloga sazrelo je vrijeme da se organizira višednevni festival posvećen upravo ovom vidu umjetnosti. Od 23. do 25. svibnja organiziran je tako prvi festival stripa Zbirka 74. Mislim da je ono super kod ovog festivala zato što je većinom publika koja je bila ono i ono, 3 dana. Ni standardna strip publika koja dolazi na recimo crtani roman show u Zagrebu ili na Mafest. Ovo su bili ono većinom ljudi koji nisu toliko upućeni u strip. I zapravo mi je bilo žao što smo možda previše detaljno pričali ono, o nekakvim stvarima o stripu, ali opet s druge strane se nadam da smo ih uspjeli zainteresirati da možda se probaju baviti s tim. Organiziranjem ovog festivala mlađim generacijama želi se promovirati strip kao forma dobre zabave, edukacije, ali i kao mediji za kreativno izražavanje. Okrugli 60. rođendan Galerija Fotokluba Split proslavila je otvorenjem retrospektivne izložbe naziva 60 godina Galerije Fotokluba Split. 90 fotografija različitih autora koje svjedoče o bogatoj izlagačkoj aktivnosti galerije odabrao je profesor Pero Dragičević. Ja sam u klubu 40 godina, tako da jedan period kad sam bio i tajnik i organizirali smo izložbe, nije mi bilo teško odabrati i prezentirati pojedina kazat ćemo imena kroz fotografiju. 60 godina rada galerije na ponos je cijelom Splitu, ali i Hrvatskoj, koja je opstala dugi niz godina zahvaljujući entuzijazmu i volonterstvu brojnih članova. Ovu izložbu koja slavi njen 60. rođendan možete pogledati sve do 7. lipnja. Sutra će na kopnu biti djelomice sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano i sve toplije. Na južnom Jadranu bit će uglavnom sunčano i vedro. Vjetar će na kopnu biti slab kao i na Jadranu. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva, na Jadranu od 15 do 18 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 23 i 28, a na Jadranu će se kretati između 22 i 26 Celzijevih stupnjeva.